Ja sam Gordana i tvoja podrška ako želiš krenuti iz početka u ljubavi ili prijateljstvu. Nakon 2 duga braka i više veza poslije toga, sa sigurnošću mogu reći da sam master u novom početku u ljubavi. Jer sam imala kapacitet krenuti iz početka u ljubavi, ali i u životu. Koliko je god puta bilo potrebno, oslanjajući se pritom isključivo na sebe, samo na sebe i na svoje najveće životne vrijednosti. Pa ajmo razgovarati o najvažnijim stvarima u životu. Zato ti ostavljam na linku u opisu ovog videa poziv, mogućnost dakle da se prijaviš na jedan kratak mini video trening kojeg ćeš samostalno odraditi. Biće ti vrlo korisno da se pozicioniraš, vidiš gdje si sad, na kojem to mjestu u životu i što dalje. Zatim poziv na jedan razgovor sa mnom gdje ćemo doista u 4 oka u video razgovoru malo proći tvoju trenutnu situaciju, kao i prijavu na tjedni newsletter gdje razgovaramo u mailu. Hvala na praćenju, družimo se, čitamo se, vidimo se.